Antun Parčić rođen je 26. svibnja 1832. godine u Vrbniku na otoku Krku od oca Josipa i majke Marije, rođene Petriš, a preminuo je u Rimu na Božić 1902. godine. Javnosti je poznat kao uvaženi hrvatski jezikoslovac, leksikograf i glagoljaš. Nakon primarnog školovanja na rodnom otoku pohađao je gimnaziju i studij bogoslovlja u zadarskom sjemeništvu Zmajević. Zarana se pridružuje s Franjevcima trećorecima glagoljašima, odabravši još 1843. godine redovničko ime Dragutin. Za svećenika je zaređen davne 1855. godine, a mladu je misu održao u Prvić Luci na otoku Prviću. Od 1864. godine intenzivno se zanima za pripremu novih hrvatsko-glagolskih bogoslužnih knjiga, u prvome redu misala, a 1870. u Glavotoku je pokrenuo tiskaru pod nazivom Serafimski tisak. Dana 20. travnja 1876. godine istupio je iz svoga reda te je zalaganjem biskupa Josipa Jurija Strossmayera imenovan kanonikom zavoda Svetog Jeronima u Rimu. Ondje je djelovao do kraja svoga života, pretežno se posvećujući projektu rimskoga misala slavenskim jezikom, koji je na glagoljičnom pismu i hrvatskom novocrkveno-slavenskom jeziku objelodanjen u Rimu 1893. godine. Proslavio se k tomu i kao leksikograf i kao gramatičar, među čija djela primjerice ubrajamo rječnik hrvatsko-talijanski iz 1901. godine kao treće izdanje toga njegova rječničkog projekta, te priručnik gramatika della lingua slava i lirika iz 1873. godine. Parčićeva temeljitost u prikupljanju i obradi leksičke građe postavila je visoke standarde u hrvatskoj leksikografiji, o kojima se u svoje doba pohvalno izražavao i veliki August Šenoa. Napomenu smo da je Parčić ostavio značajan trag u proučavanju i promicanju hrvatskog glagoljaštva, napose u pogledu očuvanja glagoljice i hrvatskog crkveno-slavenskog jezika, ili kako je on znao zapisati naše starine, naše svetinje u liturgiji Hrvata katolika. Rad na novo crkveno-slavenskom misalu popratio je izradom pomoćnih liturgijskih priručnika, staroslavenske gramatike i rječnika koji su ostali u rukopisu, ali i svojevrsne početnice oblikovane na dotadanjoj tradiciji hrvatsko-glagoljskih početnica, koja je ponijela naziv Mali azbukvar za pravilno i jednolično čitanje glagoljice u novih crkvenih knjiga po hrvatskoj recenziji. Otisnuta je u Rimu 1894. godine, iako manjeg opsega, knjižica je bila iznimno važna svim svećenicima koji su se potkraj 19. stoljeća imali služiti novim glagolskim liturgijskim knjigama. Treba reći da Parčić na azbukvaru nije radio sam, nego se u njegovu izradu uključio jezikoslovac Ivan Broz, i to na zamolbu senjskog biskupa Jurija Posilovića, koji od 1894. godine obnaša službu zagrebačkog nadbiskupa. Konačnu inačicu knjižice, spremnu za svjetlo dana, oblikovao je upravo Dragutin Antun Parčić uz pomoć profesora staroslavenskog jezika pri Senjskoj bogosloviji Ivana Radetića. Glavna svrha azbukvara bila je uputiti u pravilan izgovor i čitanje glagoljskih slova, koja su čak i svećenicima glagoljašima iz tradicionalnih glagoljaških krajeva, kao što su senjski, krčki i dalmatinski, bivala sve manje poznata. Knjižica se sastoji od nekoliko sadržajnih cjelina. Najprije dolazi pregled azbuke, odnosno glagoljskih, ali i crkvenih ćirilskih slova, pa upute za pravilan izgovor opisan u različitim okruženjima u kojima se slovo, to jest glas, može naći. Potom slijedi tumačenje brojeva uz popis običnih kratica i svezanica, danas kažemo ligatura. Na kraju knjižice zabilježen je glagoljičnim i latiničkim pismom, primjer čitanja, to jest tekst pjesan Svetomu Duhu, za kojim slijedi proslavljena opaska svakomu svoje o autorstvu knjižice, datirana na staro Cirilovo 1894. što znači na spomendan smrti svetoga Konstantina Čirila, koji se u katoličkom i rimskom kalendaru bilježi 14. veljače.